Grad treba dati sve od sebe da život djeci, starijima i svim našim sugrađanima koji trebaju posebnu brigu bude ugodan i ispunjen. Stupanje razvijenosti nekog grada mjeri se odnosom prema onima kojima je briga najpotrebnija, poručila je kandidatkinja IDS-a za gradonačelnicu Pule Elena Puh-Belči na predstavljanju pete točke svog programa Zdrava, dostupna i sigurna Pula. Belči je naglasila kako u ovim ludim vremenima u kojima se borimo da sačuvamo zdravlje, a da s druge strane osiguramo kakav takav okvir normalnog života, moramo stalno misliti na one koji su najranjiviji i kojima je u ovoj situaciji jako teško. Kandidatkinja za gradonačelnicu Pule izdvojila je danas 7 prioritetnih točaka za koje kaže da će se boriti svim srcem na svim razinama od županije preko države do Europske unije. Želimo stvoriti bolje uvjete za siguran i, ja bih rekla, kvalitetan rast i razvoj u našem gradu. To su sigurno jedna nova zgrada, dnevnog centar za rehabilitaciju Veruda koja će se izgraditi u Šijani. Ona će na neki način zamijeniti 5 različitih dislociranih lokacija i cijelu tu brigu podignuti definitivno na višu razinu. Tu je i dogradnja doma Alfredo Štiglića kad govorimo o listama čekanja za smještaj u dom. To će definitivno riješiti i tu problematiku, ali i cijeli niz razvoja izvan institucionalne skrbi upravo toj populaciji. Govoreći o mjerama za jačanje programa za zaštitu žena i djece od nasilja, kandidatkinja IDS-a je naglasila da će to biti jedna od stvari oko kojih neće biti kompromisa. Sufinancirat ćemo sigurnu kuću i omogućiti 100% besplatne usluge u našim ustanovama, prvenstveno mislim na dječje vrtiće, škole kad govorimo o produženom boravku i naravno marendu. Belči je danas poručila kako je u planu i uređenje grada na način da bude dostupan za sve s cjelovitim taktilnim sustavom za slijepe i slabovidne, a zatim je izdvojila još jedan iznimno značajan projekt. To je izgradnja potpuno jednog novog vatrogasnog centra Istarske županije koji će objediniti sve žurne službe grada Pule i na taj način podignuti sigurnost na jednu višu razinu. Različitim oblicima skrbi pružamo sustavnu pomoć stanovnicima starije životne dobi za koje u sljedeće 4 godine izdvajamo 8 milijuna kuna, kazala je Puh-Belči, te najavila još jaču brigu za starije osobe i ulaganja u visini od 5 milijuna kuna za pomoć i njegu u kući te za razne oblike skrbi.